Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Često se nađemo u situaciji da u vrlo kratkom vremenu moramo napraviti ukusan ručak. Pokazat ću vam kako uz minimalan utrošak posuđa i vremena i sami možete napraviti ukusan i jednostavan ručak. Radit ćemo pileća prsa u vreći sa gljivama, vinom i batatom, a umjesto batata vi možete koristiti krumpir. Za ovaj recept su nam potrebna pileća prsa, gljive, batat, maslac, bijelo vino, papar, sol i mješavina začina, ružmarina i peršina. Za početak ćemo narezati bijelo meso na kocke. Režite ne pretjerano velike komade, otprilike veličine zalogaja. Narezane prebacite u veliku posudu. Sad ćemo još i drugi dio prsa narezati. Evo još malo pa smo narezali meso. Pripazite samo da vam nema neka koščica koja je ostala u prsima. Evo, meso je narezano, znači prebacit ću ga u posudu i sada ću pripremiti gljive. Gljive ćemo očistiti, znači prvo maknete ovaj donji dio, ubacite u meso i onda gulite koru. Ako su gljive veće, narežite ih po pola, a ako su male, ostavite ih cijele. Ja ću ovu ostaviti cijelu. Evo, ova gljiva je veća, nju ću narezati na pola. Sad smo pred kraj čišćenja gljiva. U ovom slučaju ja sam uzela šampinjone. Vi možete uzeti neke druge gljive koje vam se sviđaju, koje volite jesti. Kada završim čišćenje gljiva, onda ćemo meso, odnosno piletinu i gljive promiješati i nakon toga dodavati ostale sastojke u smjesu. Evo ga. Znači malo samo promiješati da poslije bude lakše. Sad ćemo oguliti batat i onda ćemo ga narezati na komade. Ovaj se malo teže guli. U svakom slučaju vi ne morate upotrebljavati batat, možete uzeti krumpir. Evo, skoro smo počistili batat do kraja. Nožem ću ove male nepravilnosti još maknuti iz batata. Onda ćemo ga oprati, osušiti i narezati. Tako, idemo na pranje batata. Malo ćemo ga pustiti na papiru da se ocijedi, a onda ga obrisati. Sad ćemo narezati batat. Ove veće kolutove narežite još u pola i ubacujte u smjesu, a ove još veće možete i na 4 dijela. Skoro smo pred kraj. Iako batat se čini ovako dosta tvrd, nakon termičke obrade puno je brže gotov od krumpira i jednog jako finog sladunjavog okusa. Batat smo narezali, sad ćemo cijelu smjesu dobro promiješati. Znači smjesu smo promiješali,
sad ćemo je dobro posoliti, popapriti, ubaciti začine, staviti maslac i raditi našu vreću od aluminijske folije. Prvo ćemo posoliti. Nakon soljenja promješajte. Smjesu ćemo popapriti. Tako, sad ćemo i to promiješati. Evo ga. Dodat ćemo začine i njih ćemo onda promiješati. Evo ga. Smjesu ćemo zaliti sa vinom. Nakon toga ćemo uzeti maslac, narezati ga na kockice ili na listiće i ubacivati u smjesu. Nakon što prebacimo maslac, cijelu ćemo smjesu još jedanput dobro promiješati. Smjesa je spremna za pečenje. Uzmite aluminijsku foliju i raširite je oko metar dugačko. Ja ću koliko mi je ovdje široka moja radna ploha. Kada dođete do kraja radne plohe svoje, vratite se nazad, znači da dobijete dupli sloj. Otkinite foliju. Evo ga. I presavite tako da vam jedan kraj ostane duži. Sa strane uzmite prvo jednu stranu, pa malo samo napravite rub, znači ovako, oko centimetra, presavinite, zagladite i još jedanput isto tako napravite na toj istoj strani. Ova strana je gotova. Sad ćemo okrenuti našu buduću vreću. Sada ćemo istu stvar napraviti na drugoj strani. Evo ga, i naša vreća je spremna za upotrebu. Evo ga. Prije stavljanja same smjese u vreću, još ćemo jedanput sve pomiješati. Žlicom ili rukom lagano ubacujte smjesu unutra. Evo ga. To bi bilo dovoljno za jednu vrećicu. Spustite lagano da vam otvor ostane prazan i znači rolajte aluminijsku foliju dok ne zatvorite otvor na vreći. Evo. Znači foliju prebacujemo u posudu za pečenje. Ovdje sam napravila mjesta za još jednu foliju i nakon toga stavljamo peći naš ručak. Napravila sam drugu vreću, prebacujem je u posudu za pečenje i stavljamo ih u rernu. Rernu smo zagrijali na 220 stupnjeva. Stavljam posudu. Ovo će se peći 35 minuta minimalno. Vrijeme je da isključim pećnicu i izvadim današnji ručak. Prebacit ćemo vreću na tanjur. Dosta je vruće, pa pripazite. Vreću smo prebacili na veći tanjur. Bilo bi zgodno da ovu vreću servirate kada su svi vaši ukućani za stolom, jer nakon otvaranja će se iz vreće širiti mio mirisi. Malo pripazite jer je vreća dosta vruća. Evo vidite kako iznutra izlazi para. Rastrgajte i raširite vreću
i uživajte u novom okusu. Ako vam se svidio ovaj recept, lajkajte nas, šerajte i pretplatite se na naš YouTube kanal kako bi vam i dalje stizali naši fini recepti. Bye!